Hvaljen Isuse Marija, dragi prijatelji, lijepo vas pozdravljam, dobrodošli u Novo srce. Hvala vam što pratite Laudato televiziju i hvala vam što ste uvijek s nama. Evo, nakon blagdana Svetog Franje, želimo zajedno zahvaliti Gospodinu za ovog poverela, kako ga nazivamo, siromaška iz Asiza, koji je mnoge duše potaknuo, evo, da nasljeduju Isusa Krista, raspetog i uskrslog. Pa evo, u ovoj emisiji drago mi je da će podijeliti i svoje svjedočanstvo s nama Franjevac Kapucin fra Mario Berišić. Mario, dobrodošao. Još bolje vas našao. Evo, drago mi je da si tu. Zavijete si slavio vječne, svečane. Pa evo, odmah ćemo kako je bilo. To je jedan lijepi događaj u životu jednog Franjevca. Bilo je ispunjeno, evo, ja kažem, milošću. Stvarno, osjetila se milost. I do te mjere, evo, malo ću se našali, da si mogao rezati u zraku. Bilo je jako lijepo, jako emotivno i ono što je najvažnije, osjetila se živa prisutnost Isusa Krista i mislim da mnogi koji su sudjelovali zajedno sa mnom, koji su molili za mene, podržavali me u toj mojoj odluci dok sam ležao dolje na podu, da su i oni to isto doživjeli. Evo. Evo, i lijepo nekako baš u toj pripravi, možemo reći, za blagdan Svetog Franje, ali to nije sve, jer sad si, evo, u toj bližoj pripravi i za đakonsko ređenje, pa ćemo, evo, i malo o tome. I drago mi je doista, evo, puno toga se događa, evo, i u tvome životu, evo, u tvojoj obitelji i u svima onima koji te znaju, koji te prate. Evo, pa možda za početak samo malo reci nam nešto, evo, o sebi, o obitelji. I evo, na osobit način, ono što je, evo, nekako i smisao, možemo reći, ove emisije, kad se dogodilo to Novo srce, kada je Mario započeo ovo baš živjeti evanđelje i nasljedovati na jedan dublji način, evo, Gospodina. Pa evo, dolazim iz jedne obitelji koja je od uvijek štovala Isusa Krista kao Boga, koja je od uvijek bila, evo, u centru je bila zapravo, srž je bila sveta misa. I sve to nekako išlo, dakle, to je jedna zaista katolička obitelj, ali naravno, kao dječak, još uvijek ja osobno nisam bio izgradio jedan odnos živi sa živim Isusom. I tu su bile turbulentne faze u mom životu. Evo, kažem, moja obitelj je jedna normalna obitelj, obitelj koja radi od svog posla, zarađuje za svoj svakidašnji kruh. Moj deda je isto, kao i moja baka, svakodnevno su pohađali svetu misu. Ja sam odrastao u takvom ambijentu, ali ponekad i taj ambijent me nekako na neki način imao sam osjećaj kao da me gušio, kao mnogi mladi danas koji imaju taj osjećaj, ono kad ih roditelji tjeraju da moraju otići na svetu misu, da moraju otići na ispovjed, slušati kateheze. Evo, ja sam isto osjetio na neki način taj teret sve dok sam nisam doživio živog Boga koji je zaista, evo, ja kažem, ako je mene uspio dotaknut, očito je živ. A to se odvilo na jedan način da sam ja upao u tešku depresiju. Prošao sam faze, različite faze svog života, ali tu sa negdje 15-16 godina sam upao u jednu tešku depresiju. Ima još mnogo drugih priča. Ja ću sad ono što se konkretno dogodilo gdje je zaista bio susret sa živim Bogom. Kako sam ja upao u tu tešku depresiju, ja sam se zatvorio od društva, znači prema društvu. Nisam više toliko izlazio vani. Inače sam bio poznat kao neko koji ide stalno po diskotekama, iako sam imao 15-16 godina. Bez obzira na to, vraćao bi se u 4-5 ujutro doma. Moji čak nekad nisu ni znali di sam. Pa su se naravno sa opravdanim razlozima i roditelji sami bunili protiv takvog mog načina života. Ali jednostavno ja sam već bio dovoljno zreo da bi ono sam dovodio te neke odluke i da bi sam ono rekao, mene ne zanima, ja ću živjeti kako ja hoću. I sve to tako išlo dok ja sam nisam osjetio da je meni potrebna pomoć, da i sam ne mogu izići na kraj sa svojim mislima. Tu su bile prisilne misli,
Naravno, taj osjećaj depresije iz dana u dan sve više i više raso. Dok jednog dana moja majka nije došla predamnom i rekla mi je, sine, evo, ima jedna duhovna obnova u župi Svetog Leopolda Bogdana Mandića. Ja sam inače i župe Svetog Mihajla, Arkanđela, Donja Dubrava, a te dvije župe su udaljene doslovno, Avenija Dubrava ih dijeli. Ja sam onda rekao, mami, molim te da si mi predložila da odem, ne znam, na more ili nešto. Rekao bi, ajde, hvala, ali budući da mi ovo predlažeš, molim te, pusti me na miru. I ona mi je tu rekla, sine, ali to će biti dobro radi tvoje duše. I ja sam ono stao i tu sam čuo tatu iz kuhinje koji je govorio, ako ne odeš, kaže, nećeš više ući u ovu kuću. I ja, naravno, kako sam bio u pubertetu i sve to, ja sam mu rekao, mogu ja odmah sad otići, šta mene briga. I na kraju se tata smirio i mama je došla, doslovno je klekla predamnom i rekla, molim te, sine, odi. I ja sam je digao i rekao, mama, ajde, molim te, nemoj dramit, idem, ali dogovorit ćemo se. Ja ću doći na tu svetu misu, bit ću 5 minuta, ali doslovno 5 minuta, više od toga ne dajem vremena. Ponio sam ruksak sa sobom jer sam tad trenirao borilački sport i rekao sam 5 minuta će biti dovoljno. I ona kaže, sine, samo 5 minuta. U redu, samo 5 minuta. Ja sam došao s tim ruksakom, išli su i oni sa mnom. Oni su sjeli u klupu, ja sam ostao stajat pred ulaz crkve, naravno da bi lakše mogao šmugnuti iz te crkve. I za to vrijeme ja sam vidio malo okruženje. To su bili ljudi, masa ljudi je bila u toj crkvi. Različite dobi, vjerojatno. Različite dobi, bilo je jako puno i mladih. I sve to što me iznenadilo, jer ja sam ono mislio kakvi mladi, ne možeš naći u crkvi. I taj ambijent nekako ono mene malo iznenadio. Šta je sad ova misa posebnija od svih ostalih misa? Naravno, ja nisam bio upućen šta je duhovna obnova, koju vodi. I onda u jednom trenu izlazi jedan fratar koji je sjajio doslovno iz njega. Ja kažem, u tom trenu su izlazile zrake, ali ne na način fizički koliko je on zračio iz svog srca. Radošću, ljubavlju, pristupačnošću. I to sam ja osjetio odmah. To je bio pokojni Zvijezdan Linić. I ta njegova radost, kako je on izašao na oltar, na način na koji se on zapravo držao pred tim oltarom, pred svim tim ljudima i kad je krenuo voditi kateheze, zapravo sve to je na neki način u meni pobuđivalo tu znatiželju. I ja da sam je to nešto drugačije. Da, tako da, je, da. Tako je. Ja sam se ono pitao, Bože, šta ovaj čovjek ima, a ja nemam? Zašto on tako radostan, a ja sam toliko tužan? I ja bi to htio imat. Iako ja nisam imao nikakav odnos sa Bogom, definitivno, ali to njegovo svjedočanstvo koje on meni ništa nije govorio o Bogu, još uvijek. On meni svojom riječu još do tada ništa nije rekao, ali taj njegov stav, taj njegov život očito se pretočio u cijelo svjedočanstvo. I ja sam počeo njega pozorno slušati. I svaka riječ koju je on bio izgovarao, evo doslovno ja sam imao osjećaj kao da je bila namijenjena samo za mene. I u jednom trenu dogodio se jedan, ja kažem uvijek, to je baš ono mistično iskustvo, jer ja do tad nikad nisam doživljavao Boga na takav način, niti sam imao priliku doživjeti nešto tako. Ali doživio sam Boga doslovno da je stao ispred mene kao lik osobe. I to je bio Isus. Sav u bjelini, predivan koji je zračio. Ja, druge osobe sa strane, bilo, kažu da je tada bilo do 2000 ljudi, ako se ne varam, u toj crkvi u župi Svetog Leopolda. Ja nikog nisam primijetio osim Isusa, ali fascinantno je i to što kada bi Zvijezdan išao govoriti ovako, dakle, Isus dolazi pred mene, a Zvijezdan u tom trenu kaže, Isus je sad ispred tebe i stoji i gleda te s očima punima ljubavi. Ja ono ne mogu vjerovati da Isus već stoji, a riječ dolazi, Zvijezdanova da, dolazi. Da. I sad kaže, Isus ispruži ovako ruku i kaže, Zvijezdan,
Isus ti ispruža ruku i nudi ti ruku da te izvuče iz tih problema i svega onoga što ti nosiš. Ja ono gledam Isusa kako mi pruža ruku i kaže, on ti se smiješi. On te gleda kao izgubljenu ovčicu sa osmijehom i on želi susret sa tobom. I ja sam tu ono jednostavno od te ljepote koju sam vidio, od te dobrote koju sam po prvi put u svom životu osjetio, jednostavno ono, samo sam ostao doslovno onako sav uronjen u tome. I sad Zvijezdan je rekao, Isus ti pruža ruku i pita te li ga želiš slijediti. Hoćeš li ga slijediti? I ja sam u tom trenu nisam uopće razmišljao. Pa naravno da ga želim slijediti, jer takvu ljepotu ja još uvijek nisam niti vidio, niti doživio. I u tom trenu, ja ne znam, ja sam ispružio ruku ovako. Kao da sam stavio svoju ruku u ruku Isusovu. I rekao sam mu, Isuse, od sada pa nadalje ću te slijediti kamo god ti hoćeš. Ali što mi se dogodilo? Da kad sam ja to izgovarao, ja sam se prisjetio da sam ja već u 8. razredu doživio doslovno poziv od Boga kada je on mene pitao, Mario, želiš li biti moj svećenik? I ja sam ono stao, prvo sam se malo zbunio, rekao, šta je ovo? Ma sad sam si ja to zamislio, jer sam bio isto tako u depresiji i išao sam kod jednog svećenika, kod fra Roze Brkića, vašeg fratra, išao sam pričat, tata je to dogovorio da se nađemo, da malo pričamo. I ja sam si ono rekao, ma ne, ja sam si sad to zamislio, jer sam bio u samostanu, vidio sam fratra i sad je meni došla ideja. Neka ideja, da. Čim sam ja to izgovorio, evo ti po drugi put, Mario, želiš li biti moj svećenik? Ja ono opet stanem i ja sad ovako, rekao, Isuse, ako si to ti, ti moraš znat da ja ne mogu bez nogometa, ne mogu bez obitelji, ne mogu bez žene, ne mogu bez djece, ne mogu bez prijatelja. Ti to moraš biti svjestan, ja ne mogu to. I treći put opet, ali onaj blagi glas mi dolazi, želiš li biti moj svećenik? Ja sad opet kažem, ovaj ne odustaje, čovječ. A znaš šta ću ja napraviti? Ja ću reći da, samo da on mene pusti. Tako sam se ja dogovorio između sebe i rekao, Isuse, da, želim biti tvoj svećenik. I već tada, u tom trenu, ja sam doživio jednu posebnu radost. Imao sam osjećaj kao da me spalilo sve od vrha glave do pete. I taj osjećaj, ja to ne mogu opisati. To je nešto ono, ko da je palilo, ali nisam bio zapaljen. Ono, da, kako da, mislim, ali gorilo je u meni ta neka milina, ta dobrota, snaga, ljubav. Ja sam se počeo smijati. Naravno, tata je sad tu ono došao i gledao me šta je sad. Do sad si bio tužan, sad te odjednom okrenulo. I došao si na 5 minuta. I ja kažem, ma ništa, tata, sjetio sam se nečega. I u međuvremenu mene otac vodi na sat vjeronauka u školi, a tema je bila duhovni poziv. Ali baš taj dan. I ja naravno sjedim u prvoj klupi i odmah pitam, pa dobro, kako su oni to osjetili, šta su doživjeli. I onda iziđem nakon tog sata i kažem, dečki, ja sam sad doživio duhovni poziv. I tu je krenulo smijanje. Naravno, ja to nisam uopće znao kako se treba ponašati kad doživiš duhovni poziv, da je najvažnije upoznavati Isusa Krista. A čuvat negdje u sebi, u srcu. Tako je. A to je sve kroz molitvu. A ja to nisam znao, ja nisam ni molio ni ništa. Ali tu je u biti počelo to u smislu da onda dublje uđeš u molitvu, u osluškivanje. Je se otvaralo zapravo sve? Tu sam ja zapravo doživio to iskustvo, ali još uvijek nisam znao da je potrebno molit. Niti sam znao da je potrebno istraživati ko je Isus. Ja jesam osjetio tu nekog. Tako je. Upoznat ga ono osobno. I jednostavno ono, nastavio sam dalje tako svoj život, sve dok se nije dogodio evo ovaj drugi susret sa živim Bogom, sa živim Isusom. Obne. Ja uvijek kažem ljudima, meni je Bog doslovno crto da me zove. I svaki put ja kažem, očito tako sa mnom radi, da je meni potrebno da on meni nacrta, da ja shvatim da je to, jer jednostavno i sam ne vjerujem da je to moguće i da je to zaista tako. Ali evo, dogodio se kasnije taj susret. Ja sam nakon te sve te mise, sad se vraćam na ovaj događaj, izišao vam sa takvim mirom, s takvom radošću, da ja sam u međuvremenu, kad se to sve izdogađalo, ja sam osjetio kao da nešto puca. I doslovno to pucanje
ja sam čuo kao da su lanci padali s mene. Okovi, dakle, svi okovi... To je jedno oslobođenje, jel'i? Baš ona jedna unutarnja sloboda. Tako je, tako. Jedna unutarnja sloboda gdje ja više nisam bio navezan na nikakav grijeh. Naravno, kasnije se trebalo boriti sa grijesima jer Bog te oslobodio, ali još uvijek je ostala jedna određena vrsta navike prema grijesima gdje kroz molitvu i ustrajnost čovjek dolazi do tih određenih kreposti. Ali, kažem, u tom trenu sam ja osjetio gađenje prema grijehu, odvratnost. Jer ja sam upoznao, na kraju krajeva, kad nas crkva podučava da je grijeh loš, ona ne misli zato, nemoj to čini, to je loše. Nego zašto? Jer doslovno kad ti susretneš ljepotu Isusa Krista. Da, i svetost, znači blagost. I kad vidiš koliko je to nešto predivno i uzvišeno, koliko je to vrijednije od onoga što si ti mislio da je vrijedno u životu, onda staneš i kažeš, Bože, više ne dajem za ništa ovo što sam sad doživio. I naravno, tu su te neke borbe koje postepeno se prebrode sa Isusom Kristom. I evo, poziv, sam poziv za kapucine, ja sam išao malo razmišljati. Ja sam trebao doći evo kod vas, observanata, i sam Zvijezdan Linić me pitao, hoćeš li ući u samostan? Ja sam rekao, hoću, ali još uvijek ne znam gdje. I kaže Zvijezdan, pa dođe kod nas. Ja sam njemu rekao onako, ja ne znam jer sam ja bio u entuzijazmu, ja sam rekao može. Ja sam samo to rekao i na kraju splet okolnosti je doveo do toga da ja uđem kod kapucina. Ja, to je i župa bila. To je bila moja župa, ja nisam imao pojma. Da, a ja sam se obratio na, odnosno susreo živog Boga na dan Padre Pija, 23.9. u župi Svetog Leopolda kapucina. Da. Dakle, ta dva kapucina su obilježili moj... Da, to si kasnije vjerojatno vidio datum i shvatio da je to na taj datum. To sam kasnije kad je moj poziv sam bio doveden u pitanju. Kad sam se ja, unatoč tome što sam ja ušao u samostan kod kapucina, ja sam se pitao identitet svog poziva, zašto sam ja ušao uopće kod kapucina. Da. Zašto sam ja došao uopće među fratre. I onda kad sam ja počeo malo slagat tu sliku, meni je sve davalo do znanja evo zašto. Da. Neko stoji iza tebe i Bog je htio da si trenutno tu, da je to tako. Da, jedna jasnoća koja dolazi s vremenom, a opet vraćate u taj događaj gdje se zapravo dogodio taj susret. Jel? I na neki način taj snažan poticaj, jel, nasljedovat Krista, onda naravno evo u određenom pozivu. Reci mi, evo tu što se tiče formacije, kasnije si znači ušao u sam red, ali si evo nakon toga i otišao u Italiju gdje si onda opet susreo znači jedan talijanski način, možemo reći, baš franjevaštva i evo prošao si taj prvi dio formacije zapravo, jel, u Italiji. Dakle, ja sam prije svega boravio 3 godine u Varaždinu. I tih 3 godine sam eto doživio jako predivna iskustva, puno novih osoba upoznaješ i svega. Jako velike krize sam doživio. To je kuća postulature, znači tih prvih susreta i tako. Tako je, tako je. Kuća postulature, priprave za odlazak u Italiju. Ali kažem, tu sam i doživio i velikih i lijepih iskustva sa Isusom Kristom i sa drugom subraćom, ali i velikih kušnji, velikih napasti gdje sam i pomislio čak i izići iz reda. Ali eto, Gospodin je sve to vodio i doveo me kasnije u taj početni formativni sustav u Italiji. I tu u Italiji sam upoznao jako puno subraće iz cijeloga svijeta. Dakle, mi smo internacionalna zajednica bila. U novicijatu nas je bilo, ako se ne varam, 6 nacija. Šest nacija sa 2 ili 3 kontinenta. Uglavnom, kasnije to prelazilo dakle, u novicijat. Mi smo uletili u taj novicijat. Isto tako, baš je bilo ono predivno, postulatura. Ali post-novicijat, dakle, po završetku novicijata, ulazimo u bogosloviju, počinjemo studirati filozofiju. Tu je bilo dakle, preko, ako se ne varam, tad koliko se sjećam, 13 ili 14 nacija. Isto sa 4 kontinenta. I to je jedno bogato iskustvo, zaista bogato iskustvo. Stil života franjevaštva pomalo je drugačiji u Italiji.
taj franjevački stil, jer oni nemaju toliko župe, koliko imaju više posvećenost tom samostanu, karitativnom djelovanju, dakle sa siromasima, sa beskućnicima. Da, misijskom isto, ja, tako jako je, puno misija. Da. Tako je. Oni su imali baš ovaj, i čak samostane koji su bili nadležni za misije. Da. I mi smo sve to obilazili, prolazili te strukture, da svako danas, sutra od nas se nađe u nečemu. A cijela ta formacija u Italiji je bila jako plodonosna za mene, jer ja sam tu upoznao ono što kaže Sveti Franjo, i Bog mi dade braću. Ali ne braću, evo, tu smo ja i ti, nego po cijelome svijetu, gdje god da ja odem, ja sad imam braću. Da. I ono što kaže Isus, ako tko ostavi oca i majku i ženu i djecu, primit će već za ovoga života stostruko i život vječni s time. Ja sam to doživio doslovno tamo. Da. To je jedno predivno zajedništvo koje me osnažilo, koje... Kako je utjecalo, recimo, i vjerojatno i sam taj obilazak tih svetišta franjevačkih, jel? I naravno svetišta gdje su, evo, poput Padra Pija ili Leopolda Mandića, našeg sveca, jel? Kako je to utjecalo, evo, u tim početnim, recimo, danima formacije? Pa to je bilo nešto predivno, jer dolaziš iz iz Hrvatske u kojoj zapravo vidiš ti franjevaštvo i sve, ali nisi na izvorima franjevaštva. A Italija, evo, možemo reći slobodno, izvor franjevaštva. I obilaziti sva ta mjesta koja je Sveti Franjo obilazio, spavat na tim mjestima, imat mogućnost biti na grobu Svetoga Franje u 12 navečer do 3 ujutro sam, po tvojoj želji ako hoćeš, ulaziti u malu crkvicu Porciunkule gdje je sve započelo sa prvom zajednicom, i ti ono gledaš, Bože, ja sam sad dio tog velikog tvog plana koji je počelo od tako neznatnog čovjeka, tako siromašnog, tako ono što bi ljudi u ono vrijeme vjerojatno su ga i smatrali luđakom. A šta si napravio? Da, koliko je tu ljudi, koliko je znači i mjesta povezano upravo sa tom duhovnošću. Svakako, evo, i sveci koji su nekako i prepoznatljivi, jel da, u cijelom svijetu. Je. Evo, rekao sam, Padre Pio i Sveti Leopold Bogdan Mandić. Jel? To je isto nešto što je i nama drago, evo, da je i naš Leopold svetac Božjeg milosrđa, možemo reći. Evo, a imao si priliku, evo, i obilaziti ta mjesta. Imao sam jedno predivno iskustvo i to mogu, evo, posvjedočiti. Kad je bila godina milosrđa 2016. godine, kada je Papa Franjo odlučio da to bude jubilej milosrđa, i bila su izložena tijela ta naša dva kapucina, jer oni su bili zaštitnici te godine, Sveti Leopold i Padre Pio. I onda smo svi fratri kapucini, zajedno sa svim našim biskupima kapucinima, imali susret sa papom u katedrali. Ali prije tog susreta i prije te svete mise imali smo mogućnost štovati tijela, dakle, tih dvaju svetaca naših koji su, ja kažem, veliki sveci za ovo 20. i 21. stoljeće, jako prepoznatljivi. I kada sam stao pred ta dva tijela, ja sam više naginjao Padre Piju, jer sa Padre Pijom imam jedan poseban odnos gdje sam doslovno osjetio da je on meni padre, otac. Da me vodi kroz neke moje oluje, neke moje kušnje. Čitajući kasnije njegova pisma, ja sam doživio doslovno da su mi bila svjetionik za moj put. A Leopolda bi uvijek nekako, kako i on sam, tako neznatan, malen, povučen skrovit u... Negdje. Tako je, skrovit, povučen u ovaj sobici spovjedaonice, nekako sam ga smatrao. Ja onako dođem, kleknem malo više na... Sad ta dva tijela stoje ovako i tu ti je sredina, a ja se malo više nagnem prema Padre Piju. I samo mi je prošlo kroz glavu Leopoldova poniznost. On se ne buni. I imao sam osjećaj ko da mi je padre rekao, Padre Pio, pogledaj njegovu poniznost. Kaže, mnogo je veći od mene. Doslovno, evo, ja sam imao takvo iskustvo. Ja sam onda se zahvaljivo jednom i drugom, jer tu sam shvatio, mi ne vjerujemo u sveca, mi vjerujemo
u Svetu crkvu katoličku i u općinstvo svetih. Mi vjerujemo u zajedništvo svetaca, da oni zajedno surađuju i baš ta crta, ta linija, kad se mi pričestimo isto tako, mi smo svi dio tijela Isusovog. Da, da. Nitko od nas nije pojedinac velik zato što je velik, eto. Ne, nego ga je Krist ucijepio u svoje tijelo. A ako je on ucijepljen, tako je. On je zato velik. Da, da, da. I oni surađuju. Eto, to sam iskustvo doživio. Evo i naravno ovo što si rekao, znači s jedne strane na dan Padre Pija, pa onda evo i zavjeti i sve ono što proživljavaš sada, jer si sada na župi Svetog Leopolda Bogdana Mandića. I evo uskoro dolazi i ređenje, đakonsko ređenje. Evo, nakon svećanih zavjeta, svakako za redovnika to je nešto ono gdje se stvarno potpuno predaje svom redu, karizmi. I, evo, ali svatko onda ima i svoj jedan određeni poziv unutar poziva. Evo, ti si jako puno evo, i radio s mladima i često si bio i u ovim, možemo reći, medijima gdje si mogao pronositi evanđelje na taj način, baš nekako usmjereno prema mladima, ali naravno mnogi su drugi isto to i pratili tako. I evo sad dolazi služba koja će biti zapravo baš onako kao đakon gdje ćeš evo, propovijedati, gdje ćeš nositi to evanđelje i gdje ćeš zapravo posluživati evo, u toj službi, naravno u pripravi i za ovo što je jako, jako važno, a to je baš svećenički red. Evo, kako se tu negdje sad evo, snalaziš i kako zapravo sve to evo, iščekuješ? Sve je to sad blizu, jel da? Evo, to je 14.10. u 11 sati u župi Svetog Leopolda, pa ovim putem kogod želi neka dođe i nek me podrži svojom molitvom, bit ću mu od srca zahvalan. Ali evo, što se tiče moje osobne priprave i s kakvim stavom pristupam tome, ja vjerujem da ono što kaže knjiga propovjednika, svaka stvar u svoje vrijeme. I tog se čvrsto držim. Dakle, niti žurba nije dobra, niti pretjerano zastajivanje. Dakle, trenutno evo, idem prema tome. I ja se na taj način pripremam, Gospodine. Ja idem prema tebi. Sve bliže i bliže i sve više i više. Ja ću moći služiti na određen način kroz đakonat, tebi na taj način. Dakle, da. Posluživajući Božju riječ, propovjedajući na svetoj misi, vodeći krštenja, vjenčanja, sprovode, vodeći kateheze po župi. Dakle, to je jedno određeno vrijeme koje sad iziskuje od mene jednu određenu pripravu. I na taj način se pripremam. Postoji određena vrsta straha, jer do sad Mario nije živio tako, ali... Da. Postoji izrazito jako puno taj stav povjerenja gdje sam ja doživio da one stvari koje ja još uvijek nisam radio ili činio ili ne znam što, ako sam se ja prepustio Isusu Kristu, on je zaista mene nadahnjivao i vodio kroz to. Tako da taj strah je... S vjerom ulaziš tako u ovo. Tako je. Ulazim s vjerom i evo, svaki strah iščezava jer postoji ljubav. Postoji ljubav. On mene ljubi i on meni dovoljno daje snage da sve to sa njim nosim i da mu služim. Evo. Da, i ovo što si rekao zapravo i to je jedno sazrijevanje, pa čak evo i kroz određene kušnje, krize koje si prošao, a zapravo onda čovjek ima tu jasnoću, znači poziva. Tako znači, je. Pozvao te Gospodin. Da. Odgovorio si i vidiš tu snagu zapravo njegovu koja je uvijek tu i pratite. Pa evo i u ovim novim, možemo reći, službama koje te očekuju. Svakako tu su sada i službe rada s Franjevačkom mladeži, Franjevački svjetovni red, naravno tu su i mladi iz župe, da. Tako je, bit će dosta već obaveza sam dobio i kažem, pomalo me bilo i strah, Bože dragi, pa koliko obaveza, koliko službi, ali na kraju krajeva evo stavom predanja idem prema tome. Jedna od službi koja mi je bila dodijeljena i koja mi se zaista sviđa jest promicatelj za duhovna zvanja. Jer smatram da svatko od nas u početku proživljava, tako reći, jednu vrstu nejasnoće u svom duhovnom pozivu. Pa evo, svako od nas ima te neke određene previrke u sebi, jesam ili nisam. A evo, smatram da Gospodin kroz
to moje previranje i te moje kušnje koje sam ja proživljavao na tom duhovnom putu na neki način mi je dao dovoljno milosti da sazrim kroz te neke određene stvari. Još puno moram sazrijevati, ali evo, ta jedna služba koja će zasigurno biti meni jako draga, ali evo, kažem, stavljam se na raspolaganju jer je velika i odgovorna služba. Jer danas sutra ono što mi primamo u svoj red, kao što i vi kad primate u svoj red, to je ono što će danas sutra služiti katoličkoj crkvi, sveopćoj crkvi. Da, da. I mislim da je isto tu važna jedna dobra priprema, ali prije svega osobni odnos sa Bogom. Da, da. Eto. Sve kreće iz tog osobnog susreta, osobne molitve i osobnog svakodnevnog zajedništva. Tako. Evo, to je isto jako važno, baš u toj promociji, kada se govori o pozivu, kada se govori o različitim pozivima unutar znači crkve. Znači, mnogi mogu baš kroz ono što čuju kao svjedočanstvo ili kao jedan poticaj, ali onda opet treba i to pohraniti negdje u srcu i onda u srcu čut zapravo taj poziv, jel da? Da je to stvarno Božji poziv i onda tu nema straha. Svako čovjek se onda prepusti jer je to jedno novo, snažno iskustvo. Evo, volio bih samo, baš kad govorim o tome, jer kad čovjek dođe ovako do određenih nekih životnih stvarno iskustava, prođe sve, pa evo posebno ovo gdje se radi o zvanju, gdje se radi o posvećenju, gdje se ide evo prema svećeništvu i tako. Važno je reći evo koliko je tu zapravo obitelj. Evo, to sam isto, malo smo razgovarali, znači roditelji i mama i ona životna zapravo jedna odluka u trenutku kada je mama evo nosila i tebe u svoje utrobe. Evo, pa možda i to, koliko je to važno danas, čuvati život. Jer život je u sebi najdragocijeniji dar koji smo primili. Pa evo, ako možeš i podijeliti to s nama. Mogu, evo, to je jedno predivno svjedočanstvo koje je moja majka od mene krila do moje druge godine samostana, kad sam ja osobno upao u krizu, ali kada sam joj došao i rekao, mama, ali ipak ja nastavljam dalje, želim nastaviti s Isusom, iako sam se previrao i htio izići van, ali ona mi je ispričala evo tu predivnu priču. Kada sam bio mali, imao sam puno komplikacija, dakle, fizičkih, razvija se previše glava, tijelo je maleno. Ako majka rodi, bit će bolesno, bit će hendikepirano. Dakle, pod svaku cijenu bilo je preporučeno da abortira, odnosno da onda u jednom vremenu, u jednom trenutku, ako se ne varam, da je čak bilo i zastajanje srca i sve to. Moja majka nije htjela abortirati, nego je htjela roditi. I molila je Gospu. Molila je Gospu i ovakav stav u molitvi je zauzela. Majko, ako mi ostaviš sina na životu, obećajem ti, darovat ću ti ga da ti služi. Neka ti služi, evo, samo ga ostavi na životu. Do kraja života neka ti služi, samo ga ostavi na životu. I u tom trenu ona je usnula. Usnula je jedan san gdje je Gospa dolazi u snu i stoji iznad njene glave sa smiješkom. Kaže, ona je bila toliko lijepa da ja nju nisam mogla gledati. Ja sam se skrivala. Ja sam skrivala oči jer tu ljepotu ja to nisam mogla vidjeti. Stidila sam se. A ona mi je davala do znanja da nema potrebe. I kaže, odjednom ja se probudim i opet dignem glavu gore kad ona i dalje stoji. Znači, to nije bio samo san. To je bilo jedno iskustvo, doista. Blizine, iskustvo, baš, tako, blizine, blažene djevice Marije. U tim trenucima zapravo kad je, jel? Tako, u tim teškim trenucima njenih odluka gdje je ona morala odlučiti na kraju. Ona je dobila preko te vizije evo, jednu vrstu ohrabrenja da samo drži ono što je odlučila plod, odnosno mene, moj život. I ona kaže, majčica se polako, kako je vidjela da sam se ja prepala, počela se polako povlačiti od kreveta i dalje je imala smiješak i kaže, u jednom trenu je napravila znak križa. I kaže, ne brini, tvoje molitve su uslišane. Blagoslovila sam tebe i tvoje dijete. I otišla je. I ona je brzo kod doktora išla i sve to da bi doktor rekao, što se ovdje dogodilo? Uglavnom sve je bilo dobro, sve je bilo u redu. Kaže, kada me je porađala, da imala najmanje boli. Jer ja sam, još imam
trojicu braća koje su doma, ali kaže kad je mene rađala da je najmanje boli imala, ali je se napatila prije poroda. Tako da evo, to je ona meni rekla nakon što sam ja njoj iznio sve i na kraju sam rekao, ali majko, ja ipak ostajem uz Isusa jer znam da je to istina. Ja sam osjetio da on mene zove i ona je rekla, sad ću ja tebi ispričat nešto jer kako je to ona i mudro, ja kažem, da, odigrala. Znači, dotad nije ti to povjerila. Da, ona meni povjerila. To nije prije povjerila, jer a očito i Bog sam njoj dao kad to treba reći. Da. To je ono, Marija je sve te događaje pohranjivala u svome srcu. I u određenim trenucima kada je njoj bilo teško ili kada je trebalo, iznosila je tu Božju riječ, to iskustvo živoga Boga. Tako da, evo, kažem, baš nešto evo, posebno. I to je došlo u pravi trenutak kad je tebi trebalo na neki način. U sridu. Da, da. Evo, hvala ti puno, Mario. Možda evo, u mjesecu smo evo, listopadu koji je sav obilježen zapravo Marijom i krunicom kao... Evo, ja uvijek kažem, to je evanđelje malenih, ono gdje možeš u Mariji s Marijom razmatrati o tajstva Isusova života. Tebi isto svakako, evo, uz ovo što si podijelio s nama, ali i tvoje osobne, evo, često si u Međugorju i znaš ono isto tako svjedočiti tu Marijinu ljubav. Pa možda evo, što tebi znači evo, i ovaj mjesec koji je isto tako ispunjen, možemo reći, tom ljepotom naše nebeske majke. Pa evo, svaki mjesec za mene je bez majke... Mjesec koji mi propada. S majkom svaki mjesec je predivan i jedna vrsta određena, vrsta velikog blagoslova. Ovaj mjesec sad je poseban jer tu još dodatno više produbiš tu ljubav majčinu koja ona ima prema tebi. Mnogi su mi znali govoriti, kao što i ja sam nisam imao neki odnos živi sa mojom majčicom nebeskom, i ja sam uvjeren da postoji često poteškoće prema Gospi, ali jednom kad sam molio i kad sam pitao majku zašto ti ne dozvoliš, odnosno zašto ne napraviš da svi shvate koliko si ti bitna u toj ulozi vodstva prema tvome sinu. Ja nisam nametljiva. Ja sebe ne namećem. Ja sam doslovno osjetio da samo tu riječ, ja nisam nametljiva. Njen cijeli život kroz evanđelje, imamo par riječi i samo zatajan život. Gdje ona vodi Isusa Krista, vodi čak i apostole, one koji su se kasnije u Cenakulu okupili oko Marije u molitvi, iščekujući Duha Svetoga. Dakle, njen život je bio cijeli preusmjeren prema Isusu Kristu, ne prema njoj. I baš zbog toga ona sebe nikad ne nameće, ona sebe nudi kao majka koja će te voditi. I zato kažem, nama je često teško, ali da mi napravimo taj jedan sitan korak, da probamo se približiti prema Mariji, na taj način da pokušamo razmatrati život njen, što je ona sve pretrpila, što je ona nosila, pa mi ćemo vidjeti koliko taj njen život govori za mene, za moj život konkretno, kao i svačiji život svetaca. Dakle, oni govore puno našem životu. Oni su svjedočanstvo nama da je moguće da je Bog zaista toliko bliz čovjeku da ga dovede do te razine da postane jednaki Bogu. Tako da, evo, Marija je definitivno u mom životu odigrala veliku ulogu i ja kažem, ja se molim i našoj majci i tražim joj uvijek jednu posebnu zaštitu. Posebnu zaštitu ne samo za mene, nego i za one kojima me vodi, kojima me želi poslati, jer smatram da to majčino srce, ta majčina ljubav, kad ti imaš tu majčinu ljubav u sebi, to je briga za drugoga, to je posvećenje prema drugome, slušanje drugoga, to je sve Gospa imala. I samo te ona može naučiti tim stvarima. Da. Pa evo, drago mi je kažem da će se zapravo i ređenje dogoditi u ovom mjesecu koji je posebno posvećen Majci Božjoj. Pa evo, možda nekako za kraj emisije, evo, puno je toga što si stvarno iznio i što je stvarno evo, svjedočanstvo tvog životnog puta. Evo, što bi na neki način preporučio možda evo našim gledateljima, ljudima koji evo isto posebno mladim ljudima koji traže možda evo smisao života, koji negdje evo u današnjem ovom svijetu koji je pun različitih izazova, što je ono bitno možda što stvarno treba staviti negdje u svoje srce, evo da bi čovjek stvarno evo ostvario i svoj život ovdje na zemlji. Pa evo
što god ja da kažem, zaista ne može riječ nadomjestiti ono kada se nešto doživi. Prije svega ja stavljam uvijek naglasak na taj osobni susret sa živim Bogom koji je nužan da bi čovjek mogao početi živjeti zaista kao vjernik. Jer dokle god mi pokušavamo te neke naše tražiti smisao života u ovome, u onome, zapravo mi gađamo metu, ali promašimo je. Da. Ali što je fascinantno, čak i da promašiš, Bog može napraviti da preusmjeri metu na tamo gdje si pucao, ali ti moraš tražiti Boga. Dakle, ne može se ništa dogoditi. Postoje izvanredni trenuci, evo, kao što je moj, gdje Bog doslovno zahvati određenu dušu i kaže, ok, do sad si bila slijepa kao i Pavao, moram ti otvoriti oči jer ćeš mi danas sutra služiti radi svjedočanstva drugima. E sad, po svjedočanstvu evo ovog mog života, koji nije, ja kažem, nije to ništa moje, to je sve dar Isusa Krista, ali ja sam dolazio do tih određenih spoznaja baš zbog toga što sam bio prosvjetljen Božjom ljubavlju, Božjom riječju, kasnije tražio tu riječ i sam pokušavao na neki način ulaziti u dublji odnos sa živim Bogom. I po meni, ono što je bit, ono što je svrha, jest da svatko od nas se uputi tim putem traženja. Ako stvarno imaš neke nedoumice, još uvijek nerazriješene račune sa Bogom, i to je normalno. Mislim, čovjeku dođe da ono se pita, pa Bože, gdje si, jel te ima? Pa kako možeš dozvoliti da malo dijete trpi, da ovo, da ono? Kako možeš uopće gledat ovaj svijet, ide sve dublje i dublje u ponor? Dakle, sve su to pitanja koja na neki način se probude u čovjeku, ali ako ostanu na toj razini, Bože, gdje si, šta si, i ti prekrižiš Boga, kako možeš onda imati otvoreno srce da ga susretne? Ti si zapravo na neki način osudio Boga i rekao si mu, ti ne postojiš. Ali ako kažeš, ok, Bože, ja te želim upoznat, iako ima tog zla. Da, već zla, je to početak zapravo. To je korak koji je nužan. A najčešće Bog te dovede do te želje kad si u teškoj gabuli. Kad više ne vidiš izlaza, kad je zid ispred tebe i kad kažeš, ja ne znam gdje, ni lijevo, ni desno, naprijed, nazad, nemam pojma di, Bože, izvedi me iz ove situacije. Da, mnogi baš u tim situacijama ono zavape, jel? Tako je, vapaj. Eto. Dobro, Mario, evo, hvala ti puno. Evo, želim ti stvarno obilje blagoslova u svemu ovome što je sad pred tobom, pred tvojom obitelji, ali pred zajednicom, cijelom i župom i evo, cijelom provincijom. Neka stvarno bude blagoslovljeno svima i svima onima koje će ti Gospodin slati. Evo, da uvijek budeš otvorena srca za sve one koji su potrebni upravo Isusa i potrebni baš ovog novog tog iskustva, susreta sa živim Bogom. Hvala ti puno, Johnny. Hvala i vama, dragi prijatelji. Bilo mi je drago evo, da smo mogli i danas čuti ovo predivno svjedočanstvo, koliko je život dragocjen i kako je doista najveći dar. A isto tako evo i ta blizina Isusa Krista koji ne odustaje od nas, nego je uvijek ljubav za nas. Neka nas evo ta ljubav prati evo i kroz ovaj mjesec koji je na osobit način posvećen našoj majci ljubavi, blaženoj djevici Mariji. Neka njezino srce bude ta zaštita svima vama, svim vašima, svima onima koje nosite u svome srcu. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude, neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije Sve osim srca pozdravljam i želim vam mir i dobro.